predstavljamo nešto novo u našem gradu. Vjerujemo da će se svidjeti svima, osobito onima koji vole plesati, ali svima koji žele naučiti plesati. Riječ je o plesnoj poduci kako za mladence, tako i za sve ostale ljubitelje plesa. Naša gošća tim povodom je Mateja Bošnjak, voditeljica plesne poduke. Mateja, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan Goga i hvala ti na lijepoj najavi. Evo, da ne bismo držali naše slušatelje u neizvjesnosti, otkrićemo o čemu se točno radi. Radi se o plesnoj poduci koja je dio plesnog kluba Paganini, koji je već vjerojatno svima dobro poznat. On je u našem gradu već 24 godine i tijekom svog postojanja bio je brojčano najveći klub na ovim prostorima. Što se mene tiče mog početka plesa, još od svoje 6. godine sam aktivna u plesu, odlučila sam se da to bude latino ples, to je ono što mi najbolje leži, ali evo povremeno isprobavam i neke druge vrste plesova. Recimo radili smo standardne plesove i godinu dana sam probala i step. Nakon što sam završila svoju osnovnu srednju školu, krenula sam na fakultet u Zagrebu i odlučila sam isprobati opet nešto novo i to je bio ples u paru. Nakon svega par mjeseci, a sve zahvaljujući ranijem iskustvu plesanja u Paganiniju, bila sam asistent u plesnoj školi u koju sam išla, a nakon toga opet sam odlučila se vratiti svojim korijenima, ali u ovaj put u nešto modernijem tonu i to je bio Ladies Latin. Naime, Ladies Latin je kreativni program za sve žene bez partnera. On se bazira na latino plesovima, u tu skupinu za sve one koji ne znaju spadaju samba, rumba, jive, paso i cha-cha. Sat Ladies Latina bi se sastojao od plesnog zagrijavanja, učenja osnovnih koraka i onda prelazak na smišljenu koreografiju. U osnovi se recimo svaka koreografija radi nekoliko tjedana, 3 ili 4, ovisno o plesnom znanju polaznica i o tome kako se mi dogovorimo, tako da u bilo kojem trenutku svatko je dobro došao, budući da se koreografije rade par tjedana pa svatko može upratiti. Također opcija koju ću uvesti bit će plesna poduka za mladence, za njihov prvi ples. I moram istaknuti da je cilj poduke postići da mladenci u svega nekoliko sati pokušaju osjetiti tu svoju pjesmu, da uhvate ritam sa svojim partnerom i da izgledaju kao da godinama plešu upravo te korake. Jedino što mladenci trebaju napraviti je izabrati pjesmu, a sve ostalo prepuste meni, a ako je potrebno i pjesmu ćemo izabrati zajedno. Ono što se najčešće pleše na vjenčanjima je upravo foxtrot, ali ja bih željela skrenuti pažnju na bečki, na engleski valcer te na disco fox, koji su također jako lijepe opcije za prvi ples. Sad, ovisno o željama mladenaca, možemo mi napraviti neku koreografiju na totalno treći ples i temu. Kao treća opcija u sklopu poduke imamo ples u paru, koji je tu za sve one koje žele naučiti plesati, a nisu recimo cura bez partnera ili neki budući mladenci. Budući da se mlade generacije, ja bih rekla, drže modernog i prate trendove, a ples u paru je u svijetu jako popularan oblik plesa i ispunjavanja nekog slobodnog vremena, on je tu za sve one koji neovisno bilo čemu žele naučiti nekoliko koraka kako bi na budućim svadbama, recimo proslavama ili jednostavno za svoj gušt znali plesati. Istaknula bi da je ova opcija za sve one neovisno dobi i spolu koji nisu imali prilike, a sada imaju želju da nauče neke nove plesne korake, a o tome koliko i kada oni sami odlučuju. Evo, kako ste došli na ideju o pokretanju plesne poduke? Pa, kao netko tko obožava ples i ne može se zamisliti bez njega, sama moja želja da idem negdje na ples, a nemam tu mogućnost trenutno u gradu, odlučila sam se, to me zapravo ponukalo na otvaranje plesne poduke za sve cure i žene koje žele svoje slobodno vrijeme iskoristiti za sebe, opustiti se, nešto raditi za svoju dušu, ali također i za svoje tijelo kao jedan oblik tjelovježbe. A osim toga odlučila sam ponuditi i mladencima plesnu poduku jer tu opciju nemamo u gradu. U principu odlučila sam ponuditi dio kulture koji svaki grad zaslužuje imati. A vjerujem da naše slušatelje zanima kako će se održavati plesna poduka, odnosno kako ste zamislili taj program. Ovako, plesna poduka za mladence, o to ću prvo spomenuti, ona nema neko točno vrijeme kad i kako se ona odvija. To se sve dogovara ovisno o željama mladenaca, recimo mogu povesti svoje kumove i roditelje ili neke prijatelje, to se također može dodatno dogovoriti. Plan je da se poduka za mladence, nakon dugogodišnjeg iskustva trenera i mene i treniranja raznih parova i mladenaca, da bi se smislila jedna lijepa koreografija koja je ugodna za gledati, mi smo odlučili, plan nam je da se poduka održava 4 puta po sat i po vremena, a po potrebi još koji dodatni sat. To sve ovisi o tome žele li mladenci naučiti
recimo samo neke osnovne korake, onda tijekom tog paketa ponude tih 6 sati da se oni to uplesaju, ili pak žele naučiti neku koreografiju koja je malo više filmska, recimo koreografiju s prljavog plesa, što smo imali slučaj, zato ipak trebalo malo više truda i rada. Znači, cilj nam je da mladenci nakon poduke izađu sretni i zadovoljni, da nauče neke korake kojima će uplesati u neku, ajmo to tako reći, zajedničku avanturu, i da nauče korake koji će ostati za cijeli život. Želimo da prvi ples bude mladencima ugodan za plesati, ali tako i gostima ugodan oku za gledati. Još bih željela reći za Ladies Latin, evo, kad već imam priliku ovdje biti na radiju, žela bih reći da su upisi u tijeku trenutno sada. Plan za Ladies Latin je da se tečaj održava 2 puta tjedno, po sat vremena u nekim večernjim satima, a sad točnu satnicu bi ja naknadno dogovorila sa curama koje su se već javile i koje će se naravno javiti. Vjerujem da smo zainteresirali naše slušatelje, pa pomozimo im s informacijom kako se mogu upisati i do kraja traju upisi. Pa evo ako, svi zainteresirani se mogu javiti na moju Instagram stranicu, ona glasi Plesna poduka by Matea, putem DM-a, ili ako je nekome lakše može me nazvati na moj broj mobitela, on je 063 403 716, i sve ćemo se dogovoriti. Što se tiče plesne poduke za mladence, za njihov prvi ples, znači prijave traju sve od dana, oni se mogu javiti čim oni saznaju svoj datum vjenčanja, pa se prema tome možemo dogovoriti. U principu to nije potrebno više od možda 2 ili 3 tjedna prije samog vjenčanja. Dostupna sam, znači, u bilo koje vrijeme da se dogovorimo, ovisno o terminu svadbe. Što se tiče Ladies Latin programa, upisi su trenutno u tijeku, a s podukom bi se trebalo krenuti u 3. mjesecu. Eto pa, žela bih pozvati sve cure koje su zainteresirane da se jave putem Instagrama ili putem mog broja mobitela. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance you have a way with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me. When we dance you have a way with me, stay with me, sway with me. When marimbas start to play, hold me close, make me sway. Like an ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me. When we did you have a way. Yeah.
koliko vremenski treba da se nauči plesati u paru? Mislim, rekao bih za ovo pitanje da je baš nekako individualno ovisno o paru. Sve ovisi o tome, recimo, koliko ste možda nekog potencijalnog plesnog predznanja imali ili kako ste neku plesnu aktivnost prije imali. Čak i za one mladence koji nemaju plesno iskustvo, ali imaju ritma, sve se to da brzo naučiti. Jer recimo da nije svakom isto naučiti rumbu, sambu, paso, zavisi šta se odluči i koliko se truda i rada da u to. Evo, u današnjem vremenu, koji su najpopularniji plesovi i njihove karakteristike po vama? Ne bih točno znala odgovoriti koji su najpopularniji, ali evo, ono što bih ja voljela staknuti su za uvezi Ladies Latin. Oni će se bazirati na latino plesovima, to su vam samba, rumba, jive, paso i cha-cha. A što se tiče kao najpopularnijih za mladence, u principu najviše mladenaca bira foxtrot, to je ono što najčešće viđate na svadbama, da ni ne znate da to plešete. Ali evo, u dugoj tradiciji plesanje bečkog valcera, kojega sve više i više zamjenjuje i engleski valcer. Najčešće plesovi za mladence je foxtrot, kao što sam već spomenula, ali evo, sve se više pomalo bacuju elementi dvokoraka iz disco foxa, što je jedna jako lijepa kombinacija. A oni koji se odluče da bi bili malo hrabriji, koji bi malo više eksperimentirali, mogu čak ubaciti neke elemente latino plesova, koji opet imaju neke malo posebnije koreografije i ponekad često i elemente iznenađenja. I zapravo se u principu tih plesova najviše mladenci boje za svoj prvi ples, a najviše od straha i želje da sve to dobro izgleda. Ali kad se malo to izvježba, to ništa nije teško i na kraju krajeva uvijek ispadne lijepo. Koji je vaš omiljeni ples? Na koju glazbu najviše plešete? Moj ples koji ja nisam plesala u svojoj osnovnoj srednjoj školi, to je nešto čime sam se susrela tek na fakultetu. To bi bio salsa, sigurno. Salsa je nešto što me najviše zadržalo i najviše razveselilo. To je vrsta plesa koja je inače podrijetlom s Kube, a ime je dobila od španjolske riječi salsa, što svi znamo što znači umak. On se meni najviše dopada jer se pleše uz glazbu bogatu ritmom, a ono što je zapravo najposebnije kod salse je to što vi kad naučite neki osnovni korak i znate pratiti partnera, vama ništa drugo ne treba. Možete se naći bilo gdje na nekom plesnjaku za salsu i vi možete tu opušteno plesati kao da plešete s partnerom već 100 godina. Evo za kraj, što bi preporučila našim slušateljima? Po čem je ples poseban? Ja bih evo žela reći kako bih ja voljela malo promijeniti plesnu scenu grada i Hercegovine općenito. To je jedan dugotrajan proces vjerojatno, ali evo, voljela bih pokazati kako je ples nešto na što bi kao dio kulture muškarci i žene trebali gledati jednako i da ne budu tako strogi prema plesu. Voljela bih da dođu sprobati nešto novo, pustiti se te u srci radnog tjedna i obaveza, da nađu malo vremena za sebe i za uživanje u životu na malo drugačiji način. Mateja, hvala vam što ste bili gošća Radija Ljubuško. Hvala vama na pozivu. Dragi slušatelji, čuli ste našu gošću. Prijavite se na plesnu poduku by Mateja na broj mobitela 063 403 716. Također možete je zapratiti na Instagram profilu Plesna poduka by Mateja.